Totalni FM, jutarnja oda. Jutarnja oda. Ovu posvećujemo tebi, izumitelju push-up grudnjaka. Izumitelju push-up grudnjaka, yeah. Grudi su zbog tebe kao mjesec. Na njima ne postoji gravitacija. It's one small step for man. Tvoje moto povećanje, ludom radovanje. Kad se stvari zahuktaju, uvijek se osjećam kao neki suludi mađioničar koji iz pakiranja veličine dinje vadi zrno graška. Abracadabra, yeah. Grudi moje cure pretvorio si u jednogodišnje dijete. Ako ih ne pridržavaš, odmah padaju. Hej gospođo, da vam ih pridržim. I zato ovu odu posvećujemo tebi, Steve Jobše grudno koša. Jedino ste vas dvojica od ničeg napravili pravo bogatstvo. Izumitelju push-up grudnjaka.